I po svima ljudi, dobrodošli u novi video. Ja sam Player i dobrodošli... To sam već rekao, jel da? Dobrodošli u novi video. Da. Ovo je video sa Basecampom. Da, već druga epizoda, no. Ko te pita, ne sramim se. Da. Danas imamo jedan challenge. Kao što vidite, imamo ovdje 3 keksa. 1, 2. 3, 1, 2, 3, da, imamo timer na kojem je namještena 1 minuta, ako se vidi, 1 minuta, ček, znači 1 minuta, pokrenut ćemo taj timer, vjerojatno na challenge, pojedi 3 keksa u minuti, tako da, šta zvlačimo, možemo početi. Okay. Da, ako ste primijetili čep, ovo vam je CD-vita. Da bi nakon toga, ako mi usta bude puna, neću moći prožvakat. Znači, neću CD-vitu pit za vrijeme challenge-a, nego poslije, ako ne prožvačim sve, da se malo topi keks u ustima. Jer neću moći baš preživjeti. Ja vam spremit ću ovdje CD-vitu da dokaz da je pijem. Na CD-vita unutra. Keksi nisu mokri. To možete zaključiti po samom. Cijeli su. Kao što vidite, jedan cijeli, drugi cijeli, treći cijeli. Tako da, malo previše zavlačim. Mogu početi. Ok, 3, 4, Лошу нельзя. Ага. Ovo je čak dobro. Fino. Ok, nisam uspio. To je definitivno jako, jako loše. Definitivno će sljedeća epizod s challenge-ima biti još teža od ovoga. To što znate, inače se taj challenge radi sa onim Tiber keksima ili ti... Ne znam kako se to još zove. Uglavnom, ja sam uzdao ove malo teže kekse za post. To bi se čak mogli možda u 2 minute staviti, u 1,5. Ali ja sam odlučio probati u 1 minuti
jako Miloše ide to sjednog keksa. Tako da, to je bilo to od ove epizode. Nadam se da vam se svijela, ako stavite like, a mi se vidimo u sljedećem. Pozdrav!